Danas ću poučavati o redu u kraljevstvu Božjem. Razumjet ćete red i kako možete biti sigurni da ste usklađeni s Božjim putovima u njegovu kraljevstvu. Ono o čemu ću danas govoriti jest novo vino. U preporodu sve je to novo vino, što znači staro vino jednako je religija, jednako je stavljanju Boga u kutiju i ograničavanja njega i držanje tradicija, činjenje stvari iz tradicije, iz rutine, samo zato što je to sve što znate i što ste naučili i što ste vidjeli da drugi rade. Tako je bilo kada je Isus došao, kada je prvi put došao u evanđeljima. On je slavio istog Gospodina, zapravo bio je jedno s Gospodinom, ali njegov otac je bio isti Gospodin kao i onaj koji su štovali farizeji, saduceji, Ivan Krstitelj i njegovi učenici. Isti Gospodin, no njima je nedostajalo novo vino. Nedostajalo im je mnogo objave o tome tko je Bog, kakvi su Božji putevi i što Bog doista misli u svojoj riječi. Nama treba objava iz Božje riječi, ne samo riječ sama po sebi. Treba nam objava od Duha Svetoga, prava, ispravna objava od Duha Svetoga. Mogu postojati vjernici koji imaju Duha Svetoga, ali nisu bili osposobljeni ni poučeni, nisu primili opremanje koje dolazi od pomazanih vođa, nisu primili to novo vino, pouku i opremanje. Tako da iako imaju Duha Svetoga, nisu primili pravilno duhovno opremanje. I premda imaju Duha Svetoga i čitaju Bibliju, ali ne primaju istinsko i potpuno otkrivenje koje im Duh Sveti želi dati, nego primaju otkrivenje starog vina. Evo primjera iz riječi. U jednom trenutku učenici Ivana Krstitelja postili su kao što su postili farizeji. Bio je to određeni način posta. To je bilo njihova objava i tumačenje Božje riječi kada je riječ o postu. I ti ljudi, ti učenici Ivana Krstitelja su vidjeli da Isus i njegovi učenici ne postaje kao oni. A Isusov odgovor njima bio je odmah da je počeo govoriti o novom vinu i starom vinu. I on je rekao da se novo vino ne može ulijevati u stare mješine. Novo vino se širi, a stare mješine su krute, nisu fleksibilne, rigidne su. Prema tome, kada se u njih ulije novo vino i ono se proširi, mješine pucaju i vino se prolije. I novo vino bi bilo uništeno. Zato je Isus rekao da morate imati nove mješine da biste primili novo vino. To je bio Isusov odgovor na njihovo pitanje o postu. Što? Možda se čini da nema veze s time, ali zapravo je savršeno objašnjenje. Isus im govori razlog zašto mi postimo drugačije jest taj što vi imate staro vino i stare mješine, a ja donosim novo vino. Ja donosim istinsku, potpunu objavu onoga što Bog govori u svojoj riječi u mnogim područjima, uključujući i post. Ukratko, način na koji je Isus učio svoje učenike postiti bio je jednostavno biti vođen Duhom Svetim. Umjesto da se nešto čini iz tradicije, mehanički, samo zato što je neko rekao sada je vrijeme u godini kada se posti, jer se to tako uvijek radilo. To je ukratko otkrivenje Isusovog novog vina, novog načina posta. Ono što Isus time govori jest, mi slavimo istog Boga, imamo istu Božju riječ, farizeji, saduceji, učenici Ivana Krstitelja i Isus, isti Bog, ista riječ Božja.
Ali vaša objava i razumijevanje Boga i njegovih puteva i njegove riječi, tu ima mnogo toga pogrešnog. Mnogo toga. Ne samo malo. Zato je potrebno riješiti se svega toga. Ne odbaciti ljubav prema Bogu, naravno, nego riješiti se svih tih doktrina koje ste se nakupile. Moraš se poniziti. Nemoj se držati za to tako kruto, kao da to jedini način i kao da ste profesionalni kršćanin ili teološki stručnjak. Umjesto toga, pustite to. Umjesto toga ispraznite se, što znači izbacite svu doktrinu koju ste nakupili, sva svoja razumijevanja Božjih puteva, Božjih puteva kako postiti, Božjih puteva kako služiti ljudima, kako izgoniti demone, kako moliti, kako čuti Božji glas, Božji put kako treba služiti i kako bi Bog želio da crkva izgleda. Sve to, znači sve te doktrine, svi ti putevi, ovo je način kako činiš to ili ovo je način kako to činiš. Ispraznite se od toga i stavite to u svoje ruke i dopustite meni, Bogu, da ukloni ono što je staro vino i zamijeni ga novim vinom. Ako je tvoje razumijevanje posta pogrešno, to se u potpunosti treba ukloniti i u tebe se stavlja novi ispravan način posta, novo vino. I to vrijedi za svaki aspekt našeg poziva kao vjernika, za Božje zapovjedi, Božje putove. Za mnoge ljude u ovom preporodu, zapravo za većinu, crkva nije izgledala kao crkva iz djela apostolskih u tijelu Kristovu. A to jednostavno znači da nedostaje mnogo novog vina, da ima puno starog vina. Kao kada je Isus prvi put došao u evanđeljima, bilo je ljudi koji su štovali Boga, čitali Božju riječ, odlazili u hram, u crkvu. Doista su slijedili Boga i slavili Boga i voljeli ga. Ali pogodite šta, nije bilo sile Duha Svetog, nije bilo ozdravljenja ni oslobođenja, nije bilo susreta s Božjom silom koja otvara oči za Božju čudesnu ljubav i vodi ljude u potpuno predanje. A onda Isus dolazi i donosi to, donosi Duha Svetog, donosi pomazanje, donosi novo vino. Postoje snažne paralele s današnjom crkvom. Da, ljudi su proučavali Božju riječ, išli su u crkvu, štovali su Boga, voljeli Boga, ali postojala je velika oskudica sile Duha Svetog i pomazanja. Nedostajali su ključni, temeljni elementi crkve iz djela apostolskih. Da sila Duha Svetoga bude nad tvojim životom, da budeš kršten u Duhu Svetom, da hodaš u njegovoj sili. I u crkvi bi trebalo djelovati proročko pomazanje, trebalo biti proroštvo, ozdravljanje bolesnih, izganjanje demona. To je središnje, temeljno i ključno za to kako bi crkva trebala izgledati prema djelima apostolskim. Zato se tijelo Kristovo treba poniziti. Svi vjernici trebaju se poniziti kako bi mogli primiti novo vino. Ne pitati s nepovjerenjem, a što je to nov način posta o kojem slušam? Jer je to novo vino. Bog obnavlja mnoge aspekte tog novog vina i to nije opcionalno. Ako želimo preporod, ako želimo biti dio preporoda posljednjih vremena, moramo
moramo prihvatiti Božje puteve. Moramo prihvatiti Božje novo vino koje je nedostajalo. Moramo prihvatiti istinsku Božju doktrinu u tom novom vinu. I to uključuje mnoge različita područja. Na primjer, za činjenicu da Bog želi koristiti apostole i proroke, to je nedostajalo. Kako bi crkva trebala izgledati, činjenica da bi trebalo biti izganjanje demona, ozdravljenje bolesnih i proroštva i mnogi drugi aspekti službe i života vjernika. Čuti Božji glas, to treba biti novo vino, a ne religiozan način. Amen. Ako si nov ovdje, dobrodošao u preporod posljednjih vremena. Ono je ovdje i u mojoj službi u PTF crkvi gdje sam ja pastorica. Bog nam je dao to ime, petodjelna crkva, jer u ovom preporodu posljednjih vremena on obnavlja ono što je bilo izgubljeno. Jedna od velikih stvari koju on obnavlja je petodjelna služba, a petodjelna služba je ključna i temeljna da bi se vratilo ono što je nedostaje, da bi se vidjela Božja sila u posudama, da bi došlo do udjele pomazanja na druge posude, da bi došlo do opremanja za zrele vjernike koji hode u Božjoj sili, da bi došlo do ozdravljanja bolesnih, izganjanja demona i do tog novog vina, duhovne hrane, duhovnog mesa koji dolazi kroz službe apostola i proroka. Ovdje u PTF crkvi je novo vino. Ništa osim novog vina. Aleluja. To znači da se ovdje u PTF crkvi mi samo bojimo Boga, a ne ljudi. Jer mnogi ne vole novo vino. Mnogi se sablažnjavaju nad novim vinom. Mnogi se čvrsto drže starog vina, načina na koji su navikli. Zato je naša misija u PTF crkvi samo bojati se Boga i dopustiti da izađe samo njegova istinska nova doktrina i da Duh Sveti ima potpunu slobodu svake nedjelje, u svakom prijenosu, svaki puta, bez ikakvih, sebičnih želja ili ugađanja ljudima ili bilo što od toga, nego da sve bude potpuno prema želji Duha Svetoga, prema planovima Duha Svetoga, koji se ostvaruju u svakoj službi i u svakom poučavanju. Amen. Aleluja. Ovo što ću sada podijeliti zapravo je doista velika uvodna poruka. Jer ono što dijelim je novo vino. A da biste ga mogli primiti, morate razumjeti da trebate se poniziti, odbaciti stare mješine i doći ovamo ponizno, kao nova mješina, spremni primiti novo vino koje je sada oslobađan, koje Bog oslobađa kroz mene vama. Amen. Govorit ću o redu u kraljevstvu Božjem. Prije svega, mi nismo samo vjernici, nismo samo kršćani, nismo samo skupina vjernika diljem svijeta, grupa kršćana. Točnije rečeno, mi smo djeca Božja u Božjem kraljevstvu. O kraljevstvu Božjem govori se mnogo puta u riječi, ali mnogi zanemaruju njegovo značenje. Samo kažu kraljevstvo Božje, ali zapravo ne razmišljaju niti traže objavu o tome što znači biti u kraljevstvu Božjem. Jer ako je to kraljevstvo, to znači da postoji red. To znači da postoje različite razine autoriteta koje djeluju u svom autoritetu i na svojoj poziciji kako bi se ispunila Božja volja. Kada razmišljate o vladi, jer vlada je vrlo slično značenju kraljevstva. Uzmimo za primjer vladu Sjedinjenih Američkih Država. Od samog osnutka države postoje određeni ideali i vizija. Primjerice da ljudi u toj naciji
iskuse pravdu, slobodu, uključujući slobodu vjeroispovijesti, slobodu u mnogim područjima, i da će biti mir, i da će biti prilika da ljudi žive svoje snove i ostvare ono za što su sposobni, bez obzira na podrijetlo, mjesto odakle su emigrirali, bez obzira na njihovu boju kože ili kulturu ili odgoj, da imaju jednake mogućnosti. To su neki primjeri, vizije, ideali Amerike. I u toj naciji postoji vlast. Postoje predsjednik, na primjer, guverneri, gradonačelnici. I također postoje i ljudi na raznim pozicijama autoriteta koji provode te iste ideale, poput policije, poput odvjetnika, sudaca. Također imate i učitelje, osobito ako mislite o javnom obrazovanju. Sve je povezano. Sve je to povezano. Učitelji, primjerice, imaju odgovornost ne ići protiv temeljnih ideala i vizije nacije, koje sam upravo podijelila. Možemo ići i dalje sve do roditelja. Roditelji imaju autoritet nad svojom djecom, učitelji nad učenicima. Policajci imaju svoje područje autoriteta, odvjetnici svoje područje autoriteta, suci svoje područje autoriteta, gradonačelnici imaju svoje područje autoriteta, odnosno vlasti, kao i guverneri i predsjednik. Svi ti ljudi nalaze se na različitim pozicijama autoriteta i kada djeluju u svom autoritetu i području odgovornosti, tada se vizija i ideali nacije ostvaruju. To nam pomaže razumjeti što se događa u vladi ili u kraljevstvu. To nije samo nešto nasumično ili da je to samo riječ. Mnoge stvari na ovoj zemlji potječu od Boga. Toliko stvari proizlazi iz njegovih načela i koncept kraljevstva i vlade jedan je od njih. Ono dolazi od Boga i njegova kraljevstva. Dajem vam ovaj primjer kako bi vam pomogla da razumijete značenje Božjeg kraljevstva. Bog je svakome od nas dao određeno mjesto autoriteta u duhovnom području. Svi smo na različitim pozicijama i razinama autoriteta. No kada svatko od nas izvršava svoj dio, tada kraljevstvo Božje najviše napreduje. Tada se Božja volja najviše ostvaruje. Kada svaki dio obavlja svoju zadaću, hodajući autoritetu koji mu je Bog dao. Dakle, na najvišoj razini, možemo reći na predsjedničkoj ili najvišoj razini vlasti, nalaze se apostoli i proroci. I onda bi sljedeća razina bila evanđelisti, pastori i učitelja. To su više razine na kojima Bog daje najvišu razinu pomazanja i autoriteta za suočavanje s najtežim demonskim slučajevima kod ljudi, s poglavarstvima i generacijskim proklestvima. Bog im daje posebno pomazanje i vlast na tim područjima. Kaže u poslanici Efežanima 4:11. I on je sam dao jedne, znači ovo nisu svi, u Bibliji kralja Jakoba kaže, piše da je Isus dao nekima da budu apostoli, znači ne svima, nekima da budu apostoli, drugima proroci, neke za evanđeliste, a neke za pastire i učitelje, za opremanje svetih, za djelo službe, za izgradnju tijela Kristova, dok svi ne dođemo do jedinstva vjere i spoznaje Sina Božjega, do savršena čovjeka, do mjere uzrasta punine Kristove, da više ne budemo duhovna djeca koji bacaju amo tamo valovi, koje nosi svaki vjetar
nauka, doktrina. Prvo sam govorila o doktrinama, o starom vinu. Kada nemamo petodjelnu službu, nećemo biti opremljeni da prepoznamo što je istinski nauk doktrina, nego ćemo ostati zaglavljeni u doktrini starog vina i drugim doktrinama koje se ljudi osjećaju da ih propovijedaju u naučavanjima koja dolaze iz ljudske lukavosti i prevare. No govoreći istinu u ljubavi, trebamo rasti u svemu u onoga koji je glava Krist. Dakle, vidimo da je svrha apostola, proroka, evanđelista, pastora i učitelja jest opremanje svetih. To znači da se vi opremate kako biste mogli obavljati svoju zadaću na svom mjestu u kraljevstvu. To opremanje služi da svi vjernici zauzmu svoje mjesto autoriteta u području kojem je Bog dao, kako bi činili točno ono na što ih je Bog pozvao i ispunili svoju svrhu. Za to je potrebno opremanje i to je uloga petodjelne službe. Također piše da će se to opremanje događati dok svi ne dođemo do jedinstva vjere i do punine Kristove. Ako tijelo Kristovo još ne izgleda savršeno, to znači da nam i dalje treba petodjelna služba. To znači da nam osim pastora, učitelja i evanđelista trebaju i apostoli i proroci kako bi donijeli to nužno opremanje. Do pune mjere Kristove i savršena čovjeka nećemo doći dok se Isus ne vrati. Zato Bog koristi apostole i proroke kako bi opremao tijelo Kristovo sve do Isusova povratka. Oni nikada nisu trebali nestati. To je bila đavolska strategija jer đavao poznaje ta načela. Zna da bez apostola i proroka cijelo tijelo Kristovo ostaje bez ključnog duhovnog opremanja koje im je potrebno u duhovnom svijetu i propuštaju pomazanje i milost u kojoj su hodali apostoli i proroci, da nose visoke razina pomazanja, da iskone demone, ozdravljaju bolesne i da izliju tu udjelu pomazanja na vjernike. Preporod je sada i Bog sada obnavlja apostole i proroke. Slava Bogu! Dakle, na najvišoj razini autoriteta imamo petodjelnu službu i kada oni vrše svoju zadaću i hodaju svom autoritetu, Božje kraljevstvo napreduje, a kraljevstvo tame se ruši. Istodobno opremaju sve vjernike da hodaju u svom području autoriteta, kako bi i oni mogli unaprijediti kraljevstvo u onome na što su pozvani i rušiti đavolsko kraljevstvo. Znači, svi smo pozvani hodati u svom autoritetu kako bismo širili Božje kraljevstvo. Hodanje u autoritetu za sve vjernike, to između ostalog znači samo govoriti život. Pobrinuti se da otvoriš svoja usta i govoriš život. Dopustiti Bogu da djeluje kroz tvoj jezik. To znači nikad ne govoriti smrt. Umjesto da izgovarate prokletstva i tako surađujete s neprijateljem kroz svoje riječi, vi surađujete s Bogom. Dopuštate mu da djeluje kroz vas. Ujedno ne ostajete u stagnaciji tako što govorite Božju istinsku riječ i izričete ju unatoč okolnostima i lažima đavolskim koji su u tvojoj glavi. Amen. Dakle, htjela sam vam najprije dati ovo razumijevanje kraljevstva, jer je to temelj za sve ostalo što ću danas poučavati o Božjem redu. Morate razumjeti da smo u kraljevstvu i da u njemu postoji red. Nismo neka nepovezana skupina vjernika koji svi rade isto i čine što god osjećaju. Ne, mi smo u kraljevstvu koje ima red. U vlasti ovdje ne vidimo da roditelji ulaze u učionicu učitelja i da rade učiteljev posao. Roditelj ostaje na svom mjestu i u svojoj ulozi i puštaju da učitelj radi svoj posao.
Ne vidimo da guverner ulazi u ovalni ured i pokušava raditi predsjednikov posao ili izvršavati vlast u predsjedničkoj domeni. Mi to ne vidimo da se događa. To bi bio nered, to bi bio kaos i ludost. I to je suprotno od jedinstva. Jedinstvo je kada svi činimo ono na što smo pozvani i prepoznajemo da trebamo jedni druge. Vidimo da trebamo učitelje, vidimo da trebamo policajce, vidimo da trebamo suce, gradonačelnike, guvernere, predsjednike. Ne zavidimo im i ne pokušavamo raditi ono što oni rade. Ne, nego radimo ono što je nama povjereno, poštujemo ono što drugi vođe rade i samo ostajemo na svom mjestu i vršimo svoju zadaću i puštamo da oni rade svoj posao. Tako dolazi do jedinstva i tako kraljevstvo najviše napreduje. Tada vlada mir i ostvaruju se ideali nacije. Isto je u kraljevstvu Božjem. Isto je u kraljevstvu Božjem. Mi moramo poznavati svoj teritorij, svoju domenu, svoje mjesto. Moramo paziti da ne izlazimo iz toga i ne unosimo nered. Biblija kaže da kraljevstvo podijeljeno samo u sebi ne može opstati. Ono staro vino nauka, ideja da smo svi neka skupina kršćana koji mogu raditi isto i što god osjećaju. To se danas često događa u crkvi. To donosi razjedinjenost i nered. A đavao to voli, jer tu može djelovati, tu se može sakriti i tu može čak i koristiti vjernike da nanesu štetu unutar crkve. Zato je vrlo ozbiljno da imamo strahopoštovanje prema Božjem redu i njegovim putevima u njegovu kraljevstvu. U Jakovu 3.1 stoji: ne budite mnogi učitelji, braćo moja, jer znate da ćemo mi učitelji biti strože suđeni. Pročitat ću to ponovo. Ne budite mnogi učitelji. To je povezano s Efežanima 4, gdje piše da je Isus dao neke da budu apostoli, proroci, evanđelisti i učitelji. Ne sve, neke. Ne budite mnogi učitelji, jer ćemo mi koji učimo biti strože suđeni. Drugim riječima, prestanite misliti da je to nešto glamurozno. Nemojte željeti biti na toj poziciji samo zato što vam se čini privlačnom. Počivajte onome na što vas je Bog pozvao. Nije sve onako kako izgleda. Zapravo veliki je rizik pokušavati preskočiti na to mjesto prije vremena ili bez Božjeg poziva. Jer ako idete prerano ili ondje gdje vas Bog nikad nije pozvao, bit ćete suđeni. Ovo je Novi Zavjet. Piše da ćemo mi koji učimo biti strože suđeni. To znači da svi koji poučavaju, bilo da su pozvani od Boga ili ne, da bit će suđeni. Što znači, jeste li poučavali onako kako sam vas vodio? Jeste li govorili po Duhu Svetom uvijek? To je za nas koji poučavamo. To je Novi Zavjet. To je Jakov. Mi ćemo biti suđeni od Boga. Prema tome, to je ozbiljna stvar. Nije nešto što se uzima olako. Potreban je strah Božji, duboko poštovanje onome što poučavamo i kako služimo. Također, ako poučavate, a niste pozvani na to, također ćete biti suđeni. I to će automatski biti loše, jer vas Bog nije pozvao pod broj 1, a pod broj 2, ako vas Bog nije pozvao, nećete točno čuti od Duha Svetoga što i kako poučavati, jer nemate tu milost na sebi. Kada Bog daje poziv apostola, proroka, evanđelista, pastora ili učitelja, on tu osobu poziva, potvrđuje, šalje, pomazuje i daje joj posebnu milost da može djelovati u tom pozivu.
Oni imaju posebnu milost po kojoj mogu biti savršeno vođeni Duhom Svetim, sve dok su predani i dok imaju strah Božji i strahopoštovanje prema njemu. Svaki dan, svaki put kada trebaju služiti, oni imaju milost čuti od Duha Svetoga i prenijeti čistu pomazanu riječ novog vina. I kada mole za ljude i služe im, mogu to činiti onako kako Bog želi, kako Duh Sveti vodi u novom vinu. Upravo zato, samo zato što im je dana posebna milost. To je jedini razlog zašto je to moguće, jer im je dana posebna milost. Ako nisi pozvan i pomazan od Boga da budeš apostol, prorok, evanđelist, pastor ili učitelj, a pokušavaš biti to, bilo s pozornice, online ili u prijenosima uživo, ili na drugi način, ili jedan na jedan, djeluješ kao službenik petodjelne službe na određeni način. U kojem god slučaju, ti nećeš imati milost za to, a Bog ne ide protiv svojih puteva. Njega se ne može manipulirati. On neće reći, ova osoba toliko jako želi biti petodjelni službenik i toliko se trudi, pa ću joj onda dati svoga duha i dati im riječ. Ne, ne. Boga se ne može manipulirati da ide protiv svojih puteva. Ako netko djeluje kao petodjelni službenik, poučava, a nije pozvan poučavati, pokušava se baviti demonima na što nije pozvan, pokušava djelovati poput apostola Pavla, za kojeg u djelima 19.11 piše da je Bog po njemu činio izvanredna čudesa, što znači da je imao visoku razinu pomazanja čak i nad poglavarstvima. Ako pokušavaš djelovati protiv viših duhovnih sila ili si na misiji izgoniti svakog demona koji ti se nađe na putu ili nešto takvo, ići izgoniti bilo kakvog demona, a Bog te na to nije pozvao. Kada činiš sve te stvari, tada nema milosti na tebi. Nema milosti na tebi, a to je neophodno i za tvoje duhovno zdravlje. I može biti štetno za ljude kojima pokušavaš služiti. To neće biti čisto od Duha Svetoga, jer nemaš tu milost. Ovo je izuzetno ozbiljno. Ovo je nešto izuzetno ozbiljno. U starom vinu o tome se često ne govori i ne razumije se ozbiljnost toga. Mnogi danas tvrde da im je Bog rekao da su apostoli, proroci ili nešto drugo, a to jednostavno nije tako. Bog ne djeluje na taj način kada poziva nekoga u službu. Poziv u službu bit će izgovoren kroz petodjelnog službenika. Najčešće u većini slučajeva bit će tamo gdje si posađen. Zamislimo primjerice da smo u vremenu apostola Pavla i on je vođa crkve i on ima mnogo duhovne djece. Bog neće sakriti od Pavla da je netko pozvan biti apostol, prorok ili pastor. On to neće sakriti od Pavla, a onda to reći samo toj osobi mimo njega. To nije način na koji Bog djeluje. Naprotiv, on govori vođi, ova osoba je pozvana na tu i tu službu, ako su na to pozvani. I on to otkriva u koje god vrijeme to Bog želi. On će uzrokovati da progovori vođi. Ti si pozvan biti apostol, ti si prorok, ti si pastor, u skladu s Božjim tajmingom. Oni koji čuju taj poziv moraju ga čuti u pravo vrijeme, jer sve u suprotnom može poći po krivu. Ja sam svoj poziv primila s 25 godina u rujnu, prije 8 godina od ovog rujna. Nekoliko godina prije toga nisam imala pojma što bi trebala raditi.
što bi trebala raditi za svojim životom nakon fakulteta. U to vrijeme činilo bi se savršeno da mi Bog tada kaže da sam pozvana biti apostol, kako ne bi gubila nekoliko godina, oko 2,5 godine, pokušavajući uspjeti kao glumica i pjevačica, što nije bio moj poziv. Ali to nije bilo Božje vrijeme. Božje savršeno vrijeme da mi kaže poziv bilo je 25 godina, 9 mjeseci nakon što sam potpuno predala sve Bogu i prvi put iskusila njegovu silu. I stoga kada sam primila tu riječ, tada sam mogla biti poput Marije, biti ponizna i vjerovati Bogu jer sam ga susrela. Susrela sam ga prvi puta 9 mjeseci prije toga, iako sam cijeli život bila kršćanka. Susrela sam ga kroz njegovu moć i kada sam ga susrela, moje oči su se otvorile za koliko je nevjerojatan. Prije toga nisam znala koliko je nevjerojatan. Vjerovala sam u to, ali nisam shvaćala koliko sve do svoje 25. godine kada sam ga prvi put doista susrela. Kada sam primila to proročanstvo, pozvana se biti apostol, u tom trenutku htjela sam biti kršćanska pjevačica i tekstopisac, a javni nastupi su mi bili najveći strah i slabost. Nisam imala želju biti propovjednik ili službenik. Mogla sam u tom trenutku jednostavno primiti riječ kao Marija, ja sam službenica Gospodnja, da i amen. Mogla sam doći ponizno i reći, ne razumijem ovo, ne znam kako ću to moći činiti. Javni nastupi su mi najveća slabost, ali nije važno. Bog me sada poziva i ja mu vjerujem. I tko sam ja nego obični sluga, prema tome da, Gospodine. Sigurno ne bih tako odgovorila da sam to primila 9 mjeseci ranije ili nekoliko godina prije. Dakle, sve to rečeno, nije bilo nijednog sna, vizije ili čujnog glasa od Boga koji bi mi ukazao na taj poziv prije moje 25. godine, prije 8 godina kada sam primila to proročanstvo. Nije bilo nikakve riječi ili naznake koje mi je Bog progovorio prije toga. No to ne znači da Bog to nikada ne čini. Bog će ponekad to učiniti. Bog ponekad može dati nekom dojam u duhu, pozvan si biti apostol ili prorok, ali to treba uzeti sa zrnom soli. Jer Božji glavni način na koji otkriva pozive ljudima je kroz vođu mjesta gdje si posađen. Kako bi se to potvrdilo da je ta osoba doista pomazana, a ne samo da je osjetila nešto. U kraljevstvu postoji potreba za potvrdom, za istinskim, pouzdanim, pomazanim vođama koji su zaista pomazani u tijelu Kristovu, koji potvrđuju da ova osoba je pomazana. To je važan, lijep i Božji način, jer tako vjernici mogu vjerovati da je ta osoba doista pomazana. Ne samo da Bog je mene pomazao, nego da je to istinski pomazani Božji sluga za kojeg znate da je istinski pomazani Božji sluga kojeg poštujete, vjerujete i potvrđujem da ova osoba je pomazana od Boga, ona je apostol, ona je pastor. Vrlo je važno ići Božjim putevima, jer vam ne govorim da sam apostol po svojoj volji. Govorim to samo zato što je to rekao prorok, istinski Božji prorok. Ne kažem da sam apostol jer mi je Bog sam rekao, nego je to bio prorok, istinski Božji prorok koji je to izgovorio. Amen. Aleluja. Uloga petodjelnog službenika, uloga vođe crkve, jest hraniti vjernike. Oni imaju milost da znaju duhovnu hranu koju vjernici trebaju. Imaju tu milost. Imaju pomazanje, milost proročkog pomazanja da čuju Božju riječ u sadašnjem vremenu i da je objave. Oni također prenose pomazanje na vjernike. Baš kao što je Pavao prenio Timoteju, Ilija Elizeju, Mojsije Jošuji.
To je njihova uloga. Njihova je uloga proročki govoriti, davati proročke smjernice, kako pojedinačno, tako i zajednički. To im je uloga i zadatak i ono za što imaju milost činiti. Također imaju ulogu izgoniti demone i liječiti bolesne, oslobađajući visoko pomazanje i autoritet kojim je Bog dao za suočavanje sa svim vrstama demonskih slučajeva, bolesti, problema, duhovnih problema. To je njihov posao. Uloga i posao vjernika, koji nije petodjelni službenik, je doći u crkvu, doći i primiti, bilo osobno ili virtualno. Njihov posao je primiti hranu koju daje vođa crkve, a posao petodjelnog službenika, posao vođe crkve je da daje hranu, a posao vjernika je da prime hranu, a ne da čine posao vođe crkve i da budu učitelji drugima u crkvi. Sve ovce, vjernici, bi trebali biti nahranjeni od pastira, vođe crkve. To je način kako primaju svu hranu i opremaju se da hodaju autoritetu u svom duhovnom životu, da pobjede đavla i da prime opremanje kako hodati u autoritetu kada ih Bog poziva da sami izgone demone, da sami liječe bolesne i da dopuste Bogu da ih koristi i govori kroz njih. No to opremanje i udjela pomazanja koje vjernici primaju namijenjeno je da se koristi u njihovom teritoriju i njihovoj domeni, u njihovom duhovnom području. Kako to izgleda? Najveće područje autoriteta svakog vjernika, mjesto gdje te Bog poziva da izvršavaš svoj autoritet u Kristu, moliš za bolesne, izgoniš demone i dopuštaš Bogu da govori kroz tebe. Najveća područje domene bit će razna mjesta u tvom životu gdje dolaziš u kontakt s ljudima koji ne poznaju Isusa, ili ako ga poznaju, još su u starom vinu. To su ljudi izvan crkve kojoj pripadaš. Možda kolege na poslu, ljudi dok obavljaš svoje svakodnevne zadatke, ljudi na društvenim susretima i okupljanjima, članovi obitelji, prijatelji, ljudi iz prošlosti. To je tvoja domena gdje te Bog poziva hodati u autoritetu. No važno je znati, ono što je važno znati je da mi radimo kao tim, zajedno, kao kraljevstvo. Jer Božji način je da svaki vjernik bude dio istinski pomazane crkve, jer Bog oprema vjernike kroz petodjelnu službu. Bog pomazuje petodjelnog službenika da bude pastir i vođa crkve, ovdje, u drugoj crkvi, trećoj diljem svijeta. I Bog poziva svakog vjernika da bude posađen u jednoj od tih istinskih pomazanih crkava. Jer bez toga nećeš primiti opremanje, duhovnu hranu i pomazanje koje ti je potrebno, jer Bog ne ide protiv svojih načela i puteva. Ovo je Božji način opremanja, hranjenja i prenošenja pomazanja, da to dolazi kroz istinsku crkvu, kroz istinskog pomazanog vođu. Trebamo imati srce za rađanje ljudi u kraljevstvo Božje. Ne smijemo imati samo srce
da ljudi budu novorođenčad u Kristu, da bebe budu rođeni u kraljevstvu, nego također trebamo imati srce i za one koji su novi vjernici, koji su tek upoznali Isusa, da sazriju, da budu opremljeni. Ako je tvoj fokus ili ako imaš samo srce da ljudi samo budu spašeni i da ostanu duhovne bebe, što se događa s bebama ako su ostavljene na ulici? Neće preživjeti. Svako Božje dijete očajnički treba istinsko opremanje koje dolazi kroz petodjelnu službu, duhovno meso i uvid u duhovni svijet, opremanje kako pobijediti đavla. To je jedini način da napreduju, rastu i ne umru duhovno. Mnogi ljudi su toliko zlostavljani i opterećeni od đavla da se čak i odriču vjere jer misle da ih je Bog napustio. No to nije bio slučaj uopće. Oni su bili duhovne bebe na ulici u duhovnom svijetu i nikad nisu ušli u istinski pomazanu crkvu, da budu nahranjeni, da rastu i budu jači od đavla, te da nauče voditi dobru borbu vjere. Bog želi da vidiš ljude u svom životu na poslu, dok obavljaš zadatke među članovima obitelji, prijateljima, za sve te ljude u svom životu. On želi da imaš oči da oni uđu u kraljevstvo. Ne samo da budu spašeni ili da znaju za Isusa, nego da dođu u kraljevstvo kako bi imali trajno spasenje, izobiljan život, ispunili svoj poziv i bili oslobođeni od demonske opresije. Gdje god te je Bog posadio, pozvan si roditi ovce. Ti si pozvan roditi ovce kao ovca koja rađa više ovaca. Pastiri nisu pozvani rađati, njihova zadaća je hraniti ovce. Ali posao ovaca jest rađati više ovaca u kraljevstvu, u crkvu. Kako si ti vidio promjenu u svom životu kroz crkvu u koju te Bog posadio, kako si rastao, kako si postao bliži Isusu i kako sada imaš pomazanje u svom životu, Bog želi da imaš to srce za sve ljude. No moraš razumjeti da za to postoji način. Oni trebaju doći tamo gdje si ti. Trebaju doći gdje je pomazanje i posaditi se na tom mjestu. Najvažnija stvar na koju vas Bog poziva u svakodnevnom životu dok ste svjetlo svijetu jest imati tu namjeru. Želim da oni budu rođeni u kraljevstvo. Želim da uđu u kraljevstvo. Velika stvar koju možete učiniti je pozvati ljude u crkvu. To će izgledati različito. Kroz razgovore s ljudima možete doći do toga da pričate o Isusu. Ponekad je to jednostavno, dođi u crkvu, ja sam primio toliko iscjeljenja i oslobođenja. Ako je osoba otvorena i razgovor ide tim smjerom, ne silite ljude, dok slijedite vodstvo Duha Svetog da govorite više o Isusu, trebalo bi brzo otići u tom smjeru. Dođi u moju crkvu, gdje sam ja toliko primio, jer razmišljate o njima dugoročno. Ne razmišljate samo o današnjem trenutku ili o tome da vas ljudi vide kao duhovne. Želim da iskuse Božju ljubav kroz mene danas. Ne, nego vi razmišljate dugoročno, ne razmišljate sebično. Kako Bog mene može koristiti da ih dotaknem i da se ja osjećam više duhovno i da mogu to podijeliti s drugima kako bi je mogli vidjeti duhovno. Ne, nego razmišljate dugoročno. Uistinu razmišljate o osobi, o njihovom duhovnom zdravlju. Na dnevnoj razini nemojte imati namjeru što mogu učiniti da se osjećam kao sjajan kršćanin. Ili što mogu učiniti da bi ljudi vidjeli da sam toliko duhovan. To je sebično. Vaša namjera treba biti služenje. Tvoja namjera srca treba biti želim da ovi ljudi uđu u kraljevstvo i postoji način da im pomognem da uđu u kraljevstvo. Često će to izgledati tako da ako razgovor ode u tom smjeru s osobom,
da ih pozovete u crkvu, podijelite s njima društvene mreže i podijelite s njima što ste primili. I kažete im dođi i primi ti. Tako će većinu vremena izgledati da ti svjetliš svoje svjetlo. Nije uvijek potrebno da im odmah govorite moram ih dovesti da izgovore molitvu grešnika i moram se pomoliti za njih. Ta osoba ima anksioznost, moram odmah istjerati tog demona iz nje sada. To ne bi trebalo biti u tvom srcu. Bog vas može voditi da molite za nekog tko ima anksioznost, primjerice na poslu, ili da hodate u autoritetu u svojoj domeni i zapovjedite demonu da ode. To može biti trenutak čak i kada se osobi otvore oči, ona želi više i sada želi doći u crkvu s tobom. Duh Sveti će ponekad voditi tako, ali ponekad ne trebate se osjećati da se morate uvijek moliti za nekoga i da budete moćno korišteni od Boga. Ponekad Bog samo traži jednostavno pozivanje ili dijeljenje iskustva u crkvi u kojoj ste posađeni. Ono što je jako važno zapamtiti ovdje da nije riječ o vama, nego o srcu, da vidite nekoga kako biva rođen u kraljevstvu. Kada je to vaša namjera, moći ćete slijediti vodstvo Duha Svetog. Ponekad je to jednostavno. Ponekad će to biti jednostavno podijeliti iskustvo i pozvati ih. Ponekad reći da pogledaj online, preporučiti crkvu. I ponekad će to biti jednostavno poput toga i to je dovoljno. Nije uvijek potrebno da molite za svakoga. Ponekad će te Bog voditi da to učiniš, ali to nije uvijek. Govorim ovo zato što je važno razumjeti našu ulogu u kraljevstvu. Ovce rađaju ovce u kraljevstvu. A nije njihova uloga hraniti ih. I nije njihova uloga da se nose s ozbiljnim demonskim slučajevima. U djelima 5.12 piše: apostoli su činili mnoga znamenja i čuda među ljudima i svi vjernici sastajali su se zajedno u Salomonovu trijemu. Postoji razlog zašto pismo specifično kaže da su apostoli činili mnoga znamenja i čudesa. Ne kaže da su svi vjernici činili mnoga znamenja i čuda. Pismo kaže da će svi koji vjeruju slijediti ti znakovi, izgonit će demone, liječiti bolesne kao neki od tih znakova. Ali važno je da se to ne miješa i da to znači da će svi vjernici raditi ista čuda kao i petodjelni službenici. Postoji razlog zašto pismo se specifično kaže da su apostoli činili mnoga znamenja i čudesa među ljudima. Zato što oni koji će činiti najveća čuda i znakove na svakodnevnoj razini i nositi se sa visokim demonskim slučajevima i ozbiljnim duhovnim problemima će biti petodjelni službenici, specifično apostoli proroci u većini. To nije slučajno da kaže da petodjelni službenici, posebno apostoli proroci, apostoli su činili mnoga znamenja i čuda. Pavao također nekoliko puta kaže da je pravi znak apostole da hoda u znakovima, čudima i čudesima. I kažem ovo jer ako nemate ovo razumijevanje, možete imati iskušenje da iskoračite iz svoje uloge i pokušate djelovati kao petodjelni službenik, prelazeći u ono na što vas Bog nije pozvao. Ako nemate ovo otkrivenje koje ovdje dijelim, može doći napast anđela svjetla koji vam govori: ne radiš dovoljno za Boga. Pogledaj ovu osobu kako izgoni sve te demone i liječi bolesne, a ti to ne radiš. Đavao to može koristiti sa svrhom da vas izvede izvan reda i izvan Božje volje i da vas dovede na opasna duhovna mjesta gdje biste mogli naštetiti ovcama jer djelujete kao petodjelni službenik, a niste pozvani na to. U djelima 5.12 do 13 piše, preskočit ću, kaže, sve više i više muškaraca i žena vjerovalo je u Gospodina i pridruživalo se njihovom broju. Ljudi su donosili bolesne na ulice i polagali ih na krevete i prostirke, kako bi barem Petrova sjena mogla pasti na neke od njih dok je prolazio. Također su se okupljali iz okolnih gradova, dovodeći svoje bolesne i one mučene nečistim duhovima, i svi su bili izliječeni. Zašto su svi bili izliječeni? Ovo je otkrivenje koje ću vam dati. Zašto su svi bili ozdravljeni?
Zašto je Petar bio toliko učinkovit u službi i izgonio demone i liječio bolesne? Zašto? Broj 1. Jer mu je bila dana visoka razina pomazanja i autoriteta da se suoči s najviše rangiranim demonima poput poglavarstava, gdje ni jedan demon ili bolest ne može opstati. Tako bi to trebalo biti u Kraljevstvu Božjem kada djelujemo ispravno, kada uistinu imamo pomazanje, da ne bi trebala biti borba s demonima. Ili da će biti nešto poput tvrdoglavih demona zbog kojih gubimo glas i energiju pokušavajući satima izgoniti demone. Nije uopće zamišljeno da bude tako. Pomazanje Božja sila toliko je veća, toliko je snažnija od demona najviše razine, ali Bog ne oslobađa svoje najviše pomazanje bilo gdje. On ima svoje načine. Tako ovdje na apostola Petra stavlja to visoko pomazanje, autoritet. Dao mu je tu milost kao apostolu da se nosi s najtežim demonskim slučajevima. Dakle, oni su samo dolazili pod njegovu sjenu. Ono što su činili bilo je da su se postavili u položaj da prime silazak pomazanja, da pomazanje padne na njih i bum, svi su bili iscijeljeni i oslobođeni. Lako, bum, to je snaga pomazanja. To je ono što Bog sada čini. Mi sada gledamo kako se to događa. Ako ste novi ovdje, dobrodošli u preporod. Dobrodošli u obnovljenu crkvu djela apostolskih. Aleluja. Ali ozbiljno, mi gledamo kako se to događa. Vidimo da molitva 1 na 1 uopće nije potrebna, jer je presudan autoritet, izvršeni autoritet, kada je tu pravi autoritet visoke razine, kada je pomazanje prisutno, te se autoritet izvršava, svi demoni moraju otići. To je ono što tjera demone. Ne molitva 1 na 1, nego izvršen autoritet. To je drugi razlog zašto je Petar bio toliko učinkovit. Djelovao je učinkovito u svom autoritetu. Kažem vam da je popustio ugađanju ljudima i vodio se svojim osjećajima, pokušavajući moliti za što više ljudi pojedinačno i ostaviti ondje satima. Kažem vam, ne bi bio tako učinkovit. Što više djelujemo prema istinskom Božjem načelu u svim područjima, ali u ovom području načela autoriteta, i što smo više usklađeni s tim duhovnim zakonom, ne prelazeći granice i ne zamagljujući ih, nego stvarno djelujući u skladu s načinom na koji autoritet funkcionira, tada se demoni nemaju gdje sakriti i prisiljeni su poslušati. Božje kraljevstvo funkcionira po načelima. Nije stvar u tome, Gospodine, stvarno želim da izbaciš sve ove demone ovdje. Ne, hodaj u autoritetu na ispravan način prema Božjim načelima, koje razumijemo kroz njegovu novu objavu novog vina i njegovu riječ. I tada će svi demoni otići. To je ono što je Petar činio. Samo je prolazio. Mogao je reći samo jednu riječ, poput kada prođem, svi demoni ovdje moraju otići i sve bolesti moraju nestati. Dok je prolazio, svi demoni su morali poslušati, jer je doista djelovao u autoritetu ispravno, pravilno koristeći svoj autoritet. Dodjeljivati mnoštvu ljudi da mole za druge unutar njegova autoriteta i područja zapravo znači izlaziti iz načela autoriteta u duhovnom području, a tada se demoni mogu sakriti i varati, jer ti izlažiš izvan zakona i načela. Ljudi nisu navikli imati pravo, istinsko i snažno pomazanje. Muče se s izgonjenjem demona, pa pokušavaju druge načine i metode, jer ne znaju što drugo činiti. Tako sada imamo stare vino načina izgonjenja demona. Ovo je novo vino, biblijski način. Mi nikad ne vidimo da tijekom jedne službe mnoštvo ljudi izgoni demone u gomili. Vidimo kod Pavla da je dodirivao rupce i pregače te ih slao ljudima, posebno Pavao. To je bilo njegovo područje i njegov autoritet.
Nije govorio, ok, sada vi moji duhovni sinovi i kćeri, svi stavite rupce na svoju kožu pa i položite na ljude lijevo i desno od vas. Biblija kaže u Djelima 19:11 piše da je to bilo specifično za Pavla jer je imao visoko pomazanje i autoritet kao prvo, a kao drugo to je bilo načelo autoriteta, to je bilo njegovo područje, domena. Kao što roditelj ne ulazi u učionicu učitelja i pokušava raditi učiteljev posao, to stvara nered jer to nije načelo autoriteta. Ono što trebate razumjeti je da kada ste doista, ovo usput rečeno dugo učenje danas, ali kada ste u pravoj pomazanoj crkvi u kojoj vas je Bog pozvao da budete posađeni, to je kao kod apostola Petra i njegove sjene. Pomazanje vam je ondje dostupno. Ono teče prema vama. Kad doneseš tu odluku da budeš posađen, to pomazanje teče u tvoj život dok dolaziš u crkvu, dok se stalno postavljaš pod cijenu, dolazeći online, prateći prijenose uživo, slušajući snimke, slušajući druge poruke koje su objavljene tijekom tjedna, vraćajući se na YouTube i slušajući podcaste. Neprestano se postavljaš pod cijenu pomazanja i to pomazanje će te dotaći. Ako postoji bolest ili potlačenost, demoni moraju otići, bolest mora nestati. To je red, to je Božji način. Kada si doista postavljen u Božjoj pravoj pomazanoj crkvi, tamo gdje je sjena pomazanja, ništa ti ne nedostaje. Ne nedostaje ti molitva, ne nedostaje ti proročko usmjerenje. Bog zna što ti treba. To je njegov način da te hrani svime što ti je potrebno i da te ondje proročki usmjerava. Ako se pitaš koji je moj poziv i još ti nije oslobođen, to znači da još nije vrijeme. Vrijeme je da jednostavno sjediš, budeš miran i dopustiš da budeš preobražen. Usredotoči se na služenje kako bi Bog kasnije u svoje vrijeme mogao osloboditi druge stvari. Amen. Ali ništa ti ne nedostaje. Ako se usred tjedna osjećaš kao da ti očajnički treba molitva, ako se osjećaš jako potlačeno ili napadnuto, a zapravo si posađen, u većini slučajeve to je đavao koji laže. Ti si pod sjenom pomazanja. Ne dopusti đavlu da te laže. Koristi svoj autoritet, odbaci ga, odupri mu se. Ako si usred napada, postavi se pod sjenu. Pogledaj video, poslušaj snimku koja se odnosi baš na ono što ti treba. Možda je to obnova uma, na primjer, ako imaš napad na misli u umu. Možda je to neko od videa kako primiti potpuno oslobođenje. Ako se osjećaš zaglavljen u određenoj situaciji ili želiš zadržati svoje oslobođenje, na YouTube-u ima mnogo takvih videa na popisu kako primiti i zadržati potpuno oslobođenje. Postavi se tamo, to ti treba. To je najviša razina pomazanja. Želiš Petrovo pomazanje. Ne bi trebao ići tražiti niže razine pomazanja i razne druge stvari. To je izvan reda. Idi tamo gdje ti je dostupno pomazanje najviše razine i autoritet najviše razine. Amen. Sada želim podijeliti što se događa kada je osoba u crkvi. Možda si ti posađen u Božoj pravoj pomazanoj crkvi, a druga osoba, možda prijatelj, također je ondje posađen. I onda taj prijatelj prolazi kroz napad, osjeća slabost ili prolazi kroz nešto duhovno teško usred tjedna i možda te nazovu. Što bi tada trebao učiniti? Koji je ispravan red? Važno je znati kolika je snaga pomazanja koja je dostupna. Snagu pomazanja koja je dostupna i kako primimo tu dostupnu snagu pomazanja koja nam je dostupna je postavljajući se. Ispravan red što tada učiniti je biti ohrabrenje. Ohrabri svog prijatelja. Podsjeti ga. Ponekad đavao dolazi s toliko laži da je osobi teško sjetiti se istine. Podsjeti je na istinu Božjih obećanja. Podsjeti je na snagu pomazanja tamo gdje je posađena. Podsjeti je na riječi koje su proglašene prošle nedjelje ili na primjer na prijenosu u srijedu. I da su te riječi poslane u njezin život i da ta riječ djeluje.
djeluje. Pošalji joj video koji se odnosi na ono što joj treba. Video objavljen od crkve u kojoj si posađen. Ohrabri je. Dođi po cijenu. Samo trebaš da te pomazanje dotakne. To je ispravan red što učiniti kada te netko dođe u potrebi dok je u slabom stanju. Možeš moliti, Oče, molim te i zahvaljujem ti što daješ mir mom prijatelju. I zahvaljujemo ti na tvojoj sili koja nam je dostupna. I zahvaljujemo ti što ovi napadi odlaze. Ali to je molitva koja je u suglasju, u redu i u jedinstvu, a ne da ti odjednom postaneš službenik petodjelne službe i pokušavaš vršiti, hodati u autoritetu na mjestu koje zapravo nije tvoje područje. Ta je osoba već pod sjenom pomazanja. Ići izvan toga znači izaći iz reda i to zapravo ne pomaže osobi da se prisjeti i vidi Božje predivne načine te pomazanje i silu koja im je dostupna. Dakle, vaše pravo hodanje autoritetu, izgonjenje demona i isiljivanje bolesti događat će se izvan mjesta gdje si posađen. Među ljudima koji ne primaju, koji nisu pod sjenom pomazanja. Tada si ti produžetak te sjene, produžetak tog pomazanja. Ti si stajao pod slapom i natopljen si, a onda ideš prema drugima i otrešaš kapljice na njih. Bilo kroz riječi koje govoriš, dijeleći svoje svjedočanstvo ili ponekad moleći se za njih. Oni primaju te kapljice koje raspršuješ dok si natopljen pomazanjem. U nekim slučajevima, ovisno o osobi, mogu primiti više i više od same kapljice. Može biti i više onoga što im Bog je predao. Ali to ovisi o njihovom predanju i njezinom pozivu. Za neke ljude i sama kapljica, ostatak, trag boravka u pomazanju, toliko snažna da će ih dotaknuti. No svrha je dovesti ih pod slap. Dovesti ih da budu rođeni kao ovce, da dođu i budu zasađeni tamo gdje si ti posađen, kako bi primili sve što trebaju primiti. Amen. Na kraju želim podijeliti još nešto o ispravnom redu, kako biti ovca, kako biti vjernik u kraljevstvu. Spomenula sam ranije da kada netko zapravo počne djelovati kao petodjelni službenik, radeći njihove uloge, odnosno podučavati, izgoniti demone viših razina ili se baviti težim demonskim slučajevima nego što bi trebali, kada to činiš, to je duhovno opasno. Imamo primjer za to. Opasno je prvo jer ćeš za poučavanje biti suđen. Drugo, nemaš milost za to. Želim to objasniti i kroz vlastiti primjer. Bog mi je dao milost kao apostolu da ono što oslobađam bude čisto, pomazano i upravo ono što On želi da bude oslobođene. Dao mi je tu milost da čujem Duha Svetoga, njegov pravi glas i dao mi je proročko pomazanje. To je posebna milost koju nisam imala prije nego što sam primila svoj poziv. I prije nego što sam došla pod pokrov svog duhovnog oca, proroka George Davija, nisam to imala, nisam bila mudra, uopće nisam bila proročki nadarena, uopće. To je bilo moje stanje prije. Prije otprilike 8 godina od sada, kada sam primila svoj poziv i milost nad svojim životom, te počela primati pomazanje kroz utjelu pomazanja od svog duhovnog oca, također sam primila i mnogo mudrosti kroz mog duhovnog oca, toliko puno, i primam je sve do danas. 8 godina je prošlo od toliko mnogo dana u tjednu, primajući mudrost, primajući pouku i opremanje kroz svog duhovnog oca.
Moj duhovni otac to ne može činiti za mnogo ljudi, zapravo jedva za ikoga, ali zbog ovog poziva koji mi je Bog dao mi je tu milost da primim toliko mudrosti i opremanja kroz svog duhovnog oca. Moj duhovni otac je prorok, ne bilo kakav prorok. On je na najvišoj duhovnoj razini kao prorok i sluga Božji. Kada govorimo o kraljevstvu Božjem i vladi, on je na najvišoj razini, on ima plodove koji to potvrđuju. Nikad nisam vidjela plodove koji toliko izgledaju na djela apostolska, kao kod svog duhovnog oca i u njegovoj službi, u njegovoj crkvi koju sam mnogo puta posjetila. Nikad nisam vidjela toliko ljudi koji dolaze Isusu, koji su doista predani i osposobljeni, toliko ljudi koji su bili bolesni od raka i koji su bili iscijeljeni kada su došli u njegovu crkvu. Sada su apostoli koji su Božjom silom koja djeluje kroz njih iscijelili druge od raka. Takvi zapanjujući plodovi koje jednostavno nisam vidjela nigdje drugdje. On je u službi više od 40 godina. U svojoj crkvi služi desetljećima. Ima toliko duhovnih sinova i kćeri. Toliko duhovnih sinova i kćeri koji su apostoli, proroci, evanđelisti, pastori i učitelji koji također služe u različito vrijeme u njegovoj crkvi, a isto tako vode mnoge podružnice diljem zemlje i izvan nje. Njega su mnogi državni vođe u različitim nacijama, ponajviše u Africi, tražili za duhovni savjet. On je tako mudar, toliko mudar. Ono što mu je Bog otkrio o tom novom vinu, onome što Bog sada obnavlja u ovom preporodu posljednjih vremena, je izvanredno. Želim vam dati taj primjer jer ja ne dolazim ovdje prvo sa starim vinom, s nekakvim sjemeničnom doktrinom. Pod broj 2 ne dolazim samo s onim što je Bog pokazao meni osobno. Ne. Ja sam išla biblijskim putem primanja opreme i pouke kroz petodjelnu službu, kroz pravog proroka, kroz mnoge godine, mudro za mudrošću koja mi je bila predavana. Bila bi izgubljena bez tog opremanja i mudrosti koje sam primila od Boga kroz svog duhovnog oca. I to je mnogo, to je mnogo. To je oko 8 godina mog života posvećenih primanju te mudrosti. Ne na svoj način, ne samo Bog i ja, nego biblijskim putem, kroz petodjelnu službu, kroz nekoga tko je desetljećima išao ispred mene. Božji savršeni biblijski način, tako da se ne zbunimo anđelom svjetla, ne zbunimo se zbog osjećaja niti zbog tolikog starog vina koje je danas prisutno. Božji biblijski način primanja opreme kroz petodjelnu službu, to primam već 8 godina. Dijelim ovo kako bi se razumjeli kako netko može biti siguran i zaštićen. I zato trebate slijediti samo glas pastira u crkvi, pastira, duhovnog vođu. Slijediti taj glas, imati povjerenje u njega za svoju duhovnu hranu i duhovno usmjerenje. Biće drugih ljudi u crkvi. To će se jednostavno događati. Biće drugih ljudi u crkvi koji će ići protiv tog reda i morate biti svjesni toga. Biće onih s dobrim namjerama koji doista misle da čuju od Boga, ali su potpuno prevareni od anđela svjetla, samo s ciljem da oštete i zbune druge vjernike i odvedu ih na krivi put. Đavao, prerušavajući se u anđela svjetla, ima taj plan u crkvi napuhati ljude ponosom, navesti ih da misle kako čuju Boga u nečemu, da misle kako su petodjelni službenici ili da trebaju savjetovati ovu osobu, moliti za onu osobu, izgoniti demone iz neke osobe.
ali izvan reda, unutar crkve. To će se događati. To će se događati. I zato vi morate biti svjesni toga. Da kada to vidite, točno znate što se događa. Da se ne zbunite, niti budete prevareni. Neki imaju dobre namjere, ali su prevareni od anđela svjetla. A neki imaju zle namjere. Puni su oholosti. I žele iskoristiti vjernike koji još nemaju mudrost ni zrelost. Mnogi od tih vjernika čeznu za molitvom 1 na 1, za stalnim mentorstvom i savjetovanjem. I takvi ljudi to iskorištavaju. Prilaze im i počinju graditi vlastitu službu unutar službe, u službi u kojoj su posađeni, što je izvan reda. I to nije jedinstvo. I to je uistinu štetno i pogubno za ovce. Zato morate biti svjesni toga. To je upozorenje da se to događa. Ne događa se samo jednom. To se događa. To je jedna od velikih đavolskih strategija. Prema tome budite svjesni toga. Da samo slušate glas pastira. Da poznajete Božje načine i Božji red. Tako da kada vidite nešto izvan reda, prepoznate to i prema tome ne izlazite iz reda, nego ostajete usredotočeni. Amen. Također želim podijeliti, govorila sam o tome koliko je opasno preuzimati ulogu petodjelnog službenika kada to niste. Isto tako je opasno i kod izgonjenja demona. Osobito kod težih demonskih slučajeva. Ili kada pokušavate izgoniti demone u ljudima koji su već posađeni u crkvi. To je izlazak izvan reda i može biti duhovno opasno. Drugi primjer je služiti tako da se doslovno pojavljuješ na nekim mjestima i služiš skupini ljudi te izgoniš demone prije nego što te je Bog poslao da to činiš. Prije Božjeg vremena. Prerano. Treći opasni način na koji se može izgoniti demone, a koji je opasan izvan reda, jest kada ne hodaš u mudrosti, nego imaš motiv da toliko želiš izgoniti demone da ideš za tim stalno. Umjesto da slušaš Duha Svetoga kao prvo. Kao drugo, ponekad ćeš odmah prepoznati da je riječ o vrlo teškom demonskom slučaju. Možda je osoba bila duboko uključena u vještičarenje. Možda je ta osoba sklopila savez samoubojstva. Već dok ti osoba govori, možeš prepoznati da je riječ o složenijem slučaju. I možda su u pitanju demoni više razine. U takvim situacijama ne bi ni trebali pokušavati izgoniti demone. Trebali bi ga dovesti osobu pod cijenu pomazanja, kako bi se pomazanje time pozabavilo bezbolno. Da ti ne budeš povrijeđen ni ta osoba. Jer bez potrebnog pomazanja demon može ostati u osobi, znajući da neće i ne mora otići. Jer ti nemaš autoritet nad njim. I to može nositi štetu osobi. Mogu se samo manifestirati i povrijediti osobu. I tu leži opasnost. Vidimo primjer toga u riječi u Djelima 19.11. Bog je po Pavlu činio izvanredna čudesa, tako da su čak rupci i pregače koji su dotaknuli njegovo tijelo bili nošeni bolestima. Bolesti su nestajale, zli duhovi izlazili. Neki Židovi koji su obilazili i izgonili zle duhove, pokušali su prizvati ime Gospodina Isusa nad opsjednutima govoreći: zapovjedam vam u ime Isusa kojeg Pavao propovjeda, iziđite. To je činilo 7 sinova Skeve, židovskog velikog svećenika. A zli duh im odgovori: Isusa poznajem i za Pavla znam, ali tko ste vi? Tada čovjek u kojem je bio zli duh skoči na njih, nadvlada ih i tako ih istuče da su goli i izranjeni pobjegli iz kuće. Taj demon je vjerovatno bio više rangirani demon.
I on je poznavao Pavla, jer je Pavao hodao u izvanrednim čudesima s visokim pomazanjem. Prepoznao je Pavlov autoritet, znao je da mora otići kada Pavao zapovjedi. Prepoznao je Isusa, znao je da mora poslušati kada Isus zapovjedi. Ali ovim ljudima kaže, tko ste vi? Ja ne vidim autoritet u tebi koji imaš nadamnom, ti ga nemaš. A budući da ga nemaš, ja mogu sada, s obzirom da si izašao izvan reda, čineći nešto na što te Bog nije pozvao, prekršili ste duhovne zakone, ja sada imam pravo da ti naudim. Tako funkcionira duhovno područje. Dana nam je slobodna volja. Ili idemo Božjim putem ili đavolskim. Kada idemo Božjim putem, blagoslovljeni smo, zaštićeni smo i primamo čudesa. Idemo iz slave u slavu. Kada idemo đavolskim putem, izlažemo se napadu đavla. Dajemo neprijatelju prostor da nas napadne. To je duhovni zakon. To je duhovni zakon. To se odnosi na sve u životu. Pa i na izgonjenje demona kada te Bog nije pozvao da to činiš na tom području. Kada izađeš iz Božje volje, reda i milosti, time se izlažeš đavlu da te napadne. Tako to djeluje. To je duhovno načelo i zakon u duhovnom svijetu. Amen. Aleluja. Za kraj želim podijeliti ovaj redak iz Ivana 10:27. Moje ovce slušaju moj glas, ja ih poznajem i one idu za mnom. Moje ovce slušaju moj glas, ja ih poznajem i one idu za mnom. Mi imamo pastira na nebu. Naš Otac na nebu je naš pastir. Ali Bog nam daje i pastora ili vođu crkve na zemlji, koju također nazivamo pastirom, duhovnim vođom na ovoj zemlji, koji je pozvan biti duhovni vođa na zemlji. Moje ovce slušaju moj glas. Prema tome treba slušati glas pastira, samo glas onoga koga je Bog postavio na tebe. Ja ih poznajem i one idu za mnom. To je Božji način. I ponovno, kao pastir, želim da ovce uvijek budu sigurne i zaštićene. Zato moraš biti svjestan da u svakoj crkvi, čak i u zdravoj, naprednoj i čistoj crkvi, budući da su vrata otvorena, bit će i onih koji imaju pogrešne namjere. Također će biti i onih koji imaju dobre namjere, ali su prevareni od anđela svjetla. U oba slučaja može biti ljudi koji pokušavaju biti pastiri ili vas uzeti pod svoje krilo, mentorirati vas. U nekim slučajevima možda se žele osjećati duhovno važnima, to im daje osjećaj vrijednosti. Možda žele pokazivati drugima, pogledajte ove ljude koji me slušaju, koje savjetujem, za koje molim i kojim izgonim demone i sve to. Trebate biti svjesni toga. Bilo da je riječ o osobnim susretima ili online komunikacija, ljudima koji susrećete uživo ili onima koji vam se javljaju putem interneta. Morate imati tu zrelost i mudrost u sebi da razumijete kako su to dinamike unutar crkve. To je neizbježno. Zato hodajte u mudrosti. Budite bezazleni kao golubovi, ali mudri kao zmije. Nemojte prebrzo puštati ljude blizu sebe, nego hodajte u mudrosti. Promatrajte plodove i budite vođeni Duhom Svetim prema mudrosti koju vam daje kroz crkvu u koju ste posađeni. U toj mudrosti razlučujte koga ćete pustiti blizu sebe. Pazite da one koji puštate u svoju blizinu ne budu štetni za vaše duhovno zdravlje, jer Biblija kaže da loše društvo kvari dobar moral. Zato ovo treba shvatiti vrlo ozbiljno, da blizu sebe dovodite samo one koje vas Bog poziva da dovedete blizu. To će biti ljudi s dobrim plodovima, koji su predani Bogu. Ne samo oni koji govore koliko ljube Isusa i koliko su mu predani, nego oni koji to pokazuju djelima. Oni koji su poslušni poukama koje se oslobađaju, novom vinu, redu, koji su poslušni
tim Božjim riječima. Amen. Amen. Aleluja. Aleluja. Hvala ti, Isuse. Hvala ti, Isuse. Slava Bogu. Slava Bogu. Sada želim proglasiti na svima vama. Hvala ti, Isuse. Vidim kako Bog danas oslobađa toliko mudrosti i kako vas je učinio da mnogo narastete. Osjećam i vidim Duha Svetoga, kako ubrzava proces, kako djeluje nadzvučnom brzinom, kako bi vas učinio da sazrijete, jer vas ljubi i želi da sazrijete u području mudrosti i duhovnog vida. Jer znam da su mnogi od vas prošli kroz razne stvari. Znam da ste u prošlosti bili prevareni. Razumijem više nego što mislite. I Bog je u mene, osobito kao pastira, stavio tu strast, ali osobno me proveo kroz određene situacije, tako da imam duboko srce i suosjećanje da vi ne budete prevareni i da budete duhovno sigurni. Prije 9 godina, bilo je to prije nego što sam stupila u svoj poziv i primila svog duhovnog oca koji oslobađa toliko mudrosti u moj život. Prije toga nisam imala mudrost. Nisam imala pastira, nisam imala pomazanog pastira. Nisam bila ništa posebno. Bila sam kao i svi drugi. Nisam tada imala mudrosti. I sjećam se jedne osobe i način na koji je ta osoba govorila činilo se tako duhovnim. Izgledalo je kao da je ta osoba jako blizu Bogu. Kao da zna mnogo više od mene, ali nije. Nije bila petodjelni službenik. Nije bila posađena nigdje. I govorila je da nema pravi dom. Samo je govorila, Bog me sada zove ovdje, Bog me sada zove tamo, Bog me sada zove evangelizirati ondje. Ali tada, samo zbog načina na koji je ta osoba govorila i djelovala tako duhovno, a ja, koja sam bila jednostavno realna, nikad nisam pokušavala izgledati duhovno. Samo sam bila realna. I počela sam misliti način na koji ova osoba govori čini se kao da je puno bliže Bogu od mene i da puno više zna duhovno od mene. No tada nisam imala mudrost da se zapitam. Nije važno kako netko govori, nego je li u skladu s Božjim redom, ide li prema Božjim načelima, imaju li duhovno pokriće, jesu li posađeni negdje, imaju li duhovnog oca ili majku. Nisam znala ništa od toga. I način na koji je govorila, wow, ona mora biti puno bliže Bogu od mene, mora znati puno više duhovno. Zato sam samo slušala tu osobu i upijala ono što je govorila. U to vrijeme nisam imala pojma da je ta osoba doista bila vođena anđelom svjetla. Uistinu vođena anđelom svjetla. Božjom milošću bila sam zaštićena. To je toliko ozbiljno i opasno. Način na koji te anđeo svjetla može manipulirati preko ljudi, možete potpuno odvesti s puta, učiniti da se izgubiš. Prema tome zahvaljujem Bogu na njegove milosti koja me zaštitila. Mislim da je ta osoba na kraju jednostavno otišla iz grada, tako da se taj blizak odnos nije nastavio, slava Bogu. Ali godinama kasnije, hodajući i učeći kroz svog duhovnog oca o pravim biblijskim načelima kraljevstva, o slušanju Božjeg glasa i o Božjim putevima i sve, osvrnula sam se i shvatila, wow, ta je osoba bila potpuno vođena anđelom svjetla. A ja sam mislila da je to Bog. Vidjela sam ga kao vođu u svom životu. I zahvalna sam Bogu na njegovoj zaštiti.
Zato je Bog tako dobar što nam daje svoja načela i vođe kako bismo mogli znati što je ispravno. Da sam tu osobu susrela sada, točno bi znala što se događa. Samo to dijelim kao primjer. Možda si i ti prošao kroz nešto slično ili bi se to moglo dogoditi u budućnosti. Pobrinite se da poznajete glas pastira. Nemojte biti očarani ili impresionirani time kako netko zvuči duhovno ili govori dojmljivo. Slušajte samo svog pastira i slijedite Božji red i načela. Amen. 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 Kako netko može razlučiti je li neprijatelj taj koji dolazi kao anđeo svjetla? Kada je riječ o slušanju Božjeg glasa, važno je ono što sam danas govorila. To je jedan od glavnih načina razlučivanja. Na primjer, sada imaš to razlučivanje. Možda imaš snažan osjećaj da trebaš objaviti da si petodjelni službenik. Već dugo vjeruješ da je to tvoj poziv, ali primio si ovu biblijsku mudrost da to nije način. Iako se to može činiti kao nešto dobro, objavit ću ono što je Bog rekao da jesam, ali to može biti anđeo svjetla. Kada postoji istinska poniznost i kada si posađen te primaš mudrost, nećeš biti prevaren od anđela svjetla. Ljudi koji su prevareni obično imaju oholost. Anđeo svjetla često potiče: reci ovo u Božje ime. Učini ovo u Božje ime. Ali ako se poniziš i kažeš: ne želim biti izvan reda, ne želim brzo prorokovati nešto što možda nije od Boga. Bog me nije pozvao da dajem usmjeravajuća proroštva. To pripada petodjelnoj službi. Svi vjernici jesu pozvani prorokovati, ali to je za izgradnju i ohrabrenje vjernika. To bi trebalo ohrabriti vjernike, a ne da daješ smjernice i usmjerenja, jer za to nemaš milost. Za to nemaš milost. Amen. Ta milost je dana petodjelnoj službi. Dakle, glavni odgovor kako ne biti prevaren anđela svjetla je poniziti se, uistinu se poniziti i postati učenik, učiti Božja načela i njegove puteve. Poučavala sam o mnogim stvarima, primjerice kako čuti Božji glas. To je jedno od područja gdje su ljudi često prevareni od anđela svjetla. Na mom YouTube-u ima nekoliko takvih pouka koje možete potražiti kako čuti Božji glas. Da budeš ovaj učenik i da učiš kroz ovo opremanje, tako da znaš da je ovo zaista Božja riječ i Božji put, jer je primaš preko pouzdanog vođe koji ima milost, koji ne govori samo iz sebe, nego ono što dolazi od Boga. Tada primaš tu mudrost i možeš razlučivati. Možeš nešto čuti i osjetiti i znati: aha, to je bio anđeo svjetla. Prije mudrosti koju sam primio, mislio bih da je to Bog, ali sada jer sam primio mudrost, znam da je to anđeo svjetla. Taj osjećaj koji imam, taj poticaj da nešto učinim. Amen. Sada ću proglasiti i moliti nad svima vama. Hvala ti, Gospodine, što donosiš mudrost i ubrzavaš duhovni rast upravo sada u duhovnom području, u ovom novom vinu. Hvala ti, Isuse, što brineš za svoje ovce i svoj narod da budu zaštićeni i da nikada ne budu odvedeni na krivi put. Hvala ti, Isuse, što ostavljaš 99 ovaca zbog one jedne koju toliko snažno voliš i štitiš.
I hvala ti što to činiš kroz riječ današnjeg dana. Hvala ti, Oče, za tvoju riječ i tvoje novo vino. Aleluja. Hvala ti, Isuse. Hvala ti, Gospodine. Izričem sada nad svima vama da svaki način u prošlosti u kojoj ste bili obmanjeni i zbunjeni, svaki teret koji nosite zbog toga što ste bili prevareni u prošlosti, misleći da ste čuli od Boga, a ispostavilo se da ste bili u krivu. Sva ta težina, izričem da ode sada u Isusovo ime. Hvala ti, Isuse. Izričem da sve što nije od Boga, a bilo je položeno u vas, jer ste željeli primiti samo od Boga, ali su se druge stvari ipak uvukle zbog izlaska izvan reda. Neka te pogrešne stvari sada odu u Isusovo ime. Hvala ti, Gospodine. Neka budu razotkrivene. Neka više ne bude zbunjenosti. Neka sada u duhu vidite što je ispravno, a što pogrešno u Isusovo ime. Hvala ti, Isuse. Hvala ti, Gospodine. Hvala ti, Isuse. Hvala ti, Isuse. Oslobađam ovo pomazanje nad vama i izričem ubrzani duhovni rast, da vam se oči više otvore u Isusovo ime i da u vama bude snažna mudrost, da budete toliko mudri da ništa ne može blokirati da čujete glas mudrosti, glas mudrosti Duha Svetoga. Neka vam bude jasan i neka vas savršeno vodi. Izričem da vas ništa ne može izbaciti iz Božje volje. Izričem da svaki plan đavla koji vas pokušava povući iz Božje volje mora sada otići u Isusovo ime. Hvala ti, Gospodine. Svaki oblik vještičarenja i manipulacije kojim je netko pokušao da vidite neku osobu na iskrivljen način, da je ne vidite ispravno, kao pod čarolijom, izrečem da to sada ode od vas. Svo vještičarenje neka vas napusti, sva manipulacija neka ode sada u Isusovo ime. Hvala ti, Isuse. Hvala ti, Isuse. Aleluja.